Lijepi pozdrav, dragi gledatelji Šibaj TV, a gledate emisiju Šibenik u sridu, a naši današnji gosti su Dragan Vuković i Alen Protega, članovi malo nogometnog kluba Srnica. Želim vam dobar dan. Dobar dan, sigurno. Evo, Alene, omah ćemo za početak. Još jedno kolo ostalo do kraja regularnog dijela prve Hrvatske malo nogometne lige, a onda kreće i do igravanje. Tamo vas čeka... Možemo reći najteži mogući protivnik, branitelj naslova, novo vrijeme. Možete li iznenaditi makarane? Pa smatram, e, s obzirom da smo dvije utakmice odigrali s njima, sad u regularnom dijelu sezone, u Makarskoj 5-4 izgubili. Doma smo bili malo loše, izgubili smo 5-0, tako bilo. Mm -hmm. e, mislim da nisu nepobjedivi, da možemo iznenaditi i da ćemo sad ovih idućih 15 dana znači, pripremati sa trenerom e, pripremati se za tu utakmicu i dati sve o sebe, pa što bude. Na terenu je se moguće lopta okrugla, ali tako? Tako je, tako je. Uh, Dragalna je Crnica u premijernoj prvoligaškoj sezoni ostvarila i sjajan rezultat, plasiravši se u polufinale. To je u stvari malo i tko očekivao. Pa je, iskreno, od samog početka sezone sami nismo znali šta očekivati od, od prve lige, tako da smo u biti primarni nam je cilj bio znači, stvarni opstanak, što smo već u, u samoj ranoj fazi prvenstva vidlo, dalo se na znači da ćemo, da ćemo u tome uspit, kako je prvenstvo odmicalo tako smo i mi nizali bolje rezultate i sve bolje rezultate i već onaj, smo se mogli orijentirati prema playoffu, i eto, samim spletom okolnosti, nakon možda prve utakmice protiv Vrgorca, malo je ko tako i mi očekiva da će doći do takvog raspeta, da ćemo i na kraju onaj, u trećoj utakmici pobjediti, ali eto, želja svakog igrača i onaj, je bila eto tolika da, da smo na kraju čak i, i 3-0 za ostatak u zadnjoj utakmici uspjeli preokrenuti u našu korist i, i proći polufinale. A polufinale opet imali smo i tu svojih... E, svoji šansi, sve prvu utakmicu smo izgubili, međutim eto u drugoj utakmici smo čak u produžetak ušli sa Splitom, što je to nažalost opet na kraju. Nismo uspjeli, ali možemo biti zadovoljni u konačnici. Um, Alene kako biste ocijenili dosadašnju sezone? Pa vam reći, prvi dio mislim da je bilo dobro, iako u nekim pojedinim momentima nismo imali sreće, imali smo, ako se navara, 18 bodova, šest nariješenih, samo jedan poraz i to je taj prvi protiv Makarske u Makarskoj i četiri pobjede. Ja sam dojma da smo mogli čak neke domaće utakmice završiti s tri boda, međutim... Zašto niste? Pa falilo je malo sportske sreće, malo suci, m, tako to, ali drugi dio smatram da smo podbacili jer smo u 11 kola drugom dijelu osvojili samo, pardon, 10 još jedno kolo ostalo do kraja, uzeli samo šest bodova, tako da ono od prve dobre sezone prvog po, polusezone dobre do, do drugog jako loše mislim da cjelokupno da smo morali i mogli bolje na baldekinu su stvari rijetko pobjeđivali čemu je problem pa ne znam doduše možda jednostavno smo možda jednostavno smo u nekim trenucima već bodove upisali unaprijed prije nego je počela utakmica ne mogu reći da sad imamo neki pritisak, navijački ili tako nešto, znači nije ni do toga, nego eto, jednostavno možda u nekim situacijama i, i, i falilo nam je sriće i sve u svemu nije, nije se loše igralo, ali eto, jednostavno, nije nas išlo kući. Nije išlo, da. Nije jednostavno išlo. je. I po vašem mišljenju, ko će po vama biti novi prvak? Pa, mislim da je sad jako teško zareći jer um, ima tu tri, četiri kluba koji stvarno su na, na visokoj razini ovu sezonu. Možda što se tiče same igre, samog futsala, dajem možda najveć, najviše prednosti futsal Dinamu. Oni po meni igraju nekako naj, najbrži, najljepši nogomet ovako na, na oko. A, međutim, tu je opet novo vrijeme Makarska koji su uvjerljivo prvi tako da su oni zasigurno najveći favoriti, ali to je opet tu iz pozadine vreba Split Tomi koji se to na polusezoni pojača i naravno da je i on među kandidatima. Dakle, ima neko ko bi pomrsio račune. Da, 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 tako. Ali opet, kad ne treba ni druge ekipe odpisati, e, uvijek, se, uvijek se, može se dogodne neko iznenađenje, tako, tako i mi vrebamo priliku. E, Ale ne, evo, ti se ove sezone vratio u Crnicu nakon što se dvije sezone probuje u Italiji. Kako je bilo s one strane Jadrana? Možeš usporediti naš i ta talijanski ligaški futsal? Pa meni osobno bilo je odlično, jer imali smo dobru ekipu, prvu sezonu smo, to je amre, serija B, treća talijanska liga, prvu sezonu smo ušli u play i u polufinalu play smo izgubili, znači nismo uspjeli ući u viši rang, dok je druga sezona isto bila malo lošija, imamo reći, najgore je to ka prvu sezonu napravi se dobar rezultat, onda uvijek iduću sezonu očekuje se više, međutim, obično se podbaci, tako se to se dogodilo i nama. A sad, kada bi usporedio talijanski i hrvatski nogomet, mislim da u tom futsalu u svijetu nema neke velike razlike, to je sve tu, vamo reći, Trenize su slični. Sve isto. To je sve, vamo reći, isto, tako da ono, sada neko ode vani van koje može se brzo prelagoditi, vamo reći, na taj drugi sistem. To je isti sistem, ali u drugoj državi. Dvije sezone već me nekako vučeš kao na talijanca. <laughs> <laughs> Dobro, to mi, je. to mi je dosta ljudi reklo, tako da je. A i tamo si dobio zanimljiv nadimak brada. Tko je kriv A za je, to je, tako je kad sam došao te godine u Italiju, <clears throat> sam no, dosta veliku bradu i onda me, mislim da me čak neki novinar tamo prozvala barba što je na talijanski znači brada i onda je tako to ostalo, jel? I šta ti bi da je skratiš? Pa ono... Vratio moran, si moran. se u ove ovaj kraj ili šta? Moram, je držao malo uredno. <laughs> <laughs> cura. A zbog cura. Dragan, evo ti si jedan od, možemo tako reći, najdugovječnijih igrača Crnice. Ovo ti je osma sezona u klubu. Nisi, dakle, ptica selica. Je li to dobro? Pa eto, od samog početka, znači kad je došao poziv od Darija Kulušića da pristupim klubu, mogu reći da eto od od samog početka ljudi su prekorektni prema meni i stvarno ni meni ni drugim igračima ničemu ne manjka i kad je negdje lipo i kad si zadovoljan onda naravno ne pomišaš na to da, da ideš u neku drugu sredinu. Da je bilo opcija, bilo je, ali to je, to je brzo, onaj, to sam brzo riješio, tako da za sad kajem, zadovoljan sam u klubu, samim time što sam tu osam sezona i klub je zadovoljan sa mnom, pretpostavljam tako da onaj, Nadam se još, još nekom nizu godina da će ostati tu. E, nadavao se se i golova za Crnicu. Znaš li otprilike koliko pamtiš li Jan posebno možda? Pa, pa ono, bilo je tu golova. Mislim, ne znam statistički je jedan put Dario baš, baš mi reka mislim ima tu vjerojatno više od stotinja golova, ali Ovaj ja koji baš pamtim to je bio gol znači u polufinalu protiv Tomija u toj drugoj utakmici gdje smo poveli znači sa 1-0 i eto taj gol nas je na kraju i uveo u te produžetke e, Al' bilo je tu previše i, turnirskih turnirski i golova koje, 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 pamtim naravno i sve sto lipe uspomene i nadam se da će još biti e, nadam se i ja i taj neko ko reći bio najslađi je tako? je taj ne baš bio, poseban <laughs> Uh, radili ste sa puno trenera, a koji je na vas ostavio najveći dojam evo, za oboje pitanje? Što je prvi? <laughs> pa evo, uh, mene osobno uh, od svakog trenera se dalo po nešto sigurno naučit, uh, tako da možda kažem ja sam opet uh, uz mali nogom sam dosta igra i veliki, tako da sigurno sam ja malo, ajmo reći, i, i teže mi je bilo za, za neke stvari naučit, ali evo, od kad je na primjer Mladen Perca trener Crnice, dosta sam nekih stvari znači po pitanju futsala od njega naučio i to, al kajem opet svaki prijašnji trener je pridonio nekim stvarima znači za nju i to tako da. Ali ne ti? Pa dobro, zlažem se s ovim što je Dragan rekao, od svakog trenera sam možda nešto naučiti. Nešto nauči da. Tako da sad ono mislim, u sadašnjeg trenera Pericu dosta sam naučio i kod Tina Jelovčića. I moram iz, naglasiti ovog trenera koji je bio u Italiji, stvarno sam i od njega dobro, dosta toga naučio. Uh, Dragan, ne moram te pitati razliku, je li se puno uh, veliki nogomet od futsala? Je dosta, dosta. Pornije, je Pa je, je i to ujedno, a i mislim kretnja po terenu su isto dosta, znači po meni je dosta zahtjevniji mali nogomet jer puno više se šablonski igra puno dok, e, puno i kontakta i svega dok opet kažem velike nogomet to je opet ono nema one širine nema o, širine u veliko, velikom terenu tako je uh, vi ste svi ekipa držite li se i van terena sigurno odete van zajedno, piće, klubovi? Pa je, jer kaj, kaj momci su svi stvarno, odnos nam je odličan i to je isto velika zasluga i znači kak, kakvi su rezultati, tako ti u jednu ruku i je atmosfera, znači na, na, nama je stvarno ono, vlada dobra atmosfera u klubu i sve i tako da. Ali ste svi do 22 sata naravno kući, sportski život. Kako ko? Kako? <laughs> kako ko? Recimo da jesmo. Evo Dragane, za kraj prošle godine si se oženio, dolazi li supruga na uh, tribine, zanima li je sport? Je, zanima je, mislim dođe, ali sada je to u drugom stanju pa je onda joj malo teže pada da, da sad dolazi na utakmice, tako da sad smo zaokupljeni malo s time i... Dakle, uskoro postojiš i ta. tako. Tako, Onda ti čestitam i na Hvala tome. Hvala. Hvala lijepo što ste bili naši današnji gosti, naravno sretno vašim karijerama i u tvojoj Hvala. novoj karijeri uskoro. Hvala vam. Bila je ova emisija Šibenik u sridu, ja sam Sanja Rečković, urednik je Patrik Patafta, do iduće srede, lijepi pozdrav.